Ovaj čovjek je navodno zaradio milijarde dolara na ugovorima koje je sklopio sa američkom vladom. Associated Press piše kako je Farhad Azim, američki biznismen iranskih korijena, dobio ugovor da sredinom 80. godina prošlog stoljeća prodaje oružje Iranu. Riječ je o skandalu nelegalne prodaje američkog oružja toj zemlji. Navodno je i 1991. godine prokrijumčario 18 tona oružja u Hrvatsku tokom rata u ovoj državi. AP piše kako je Azim iste godine dobio i ugovor za prijevoz američkih snaga za vrijeme prve invazije na Irak. Kasnije je dobio posao vrijedan 8 milijardi dolara za opskrbu američkih vojnika u Afganistanu hranom. Dokument iz 2015. do kojeg je došao Associated Press ukazuje da je Azim osnovao kompaniju Denx s dva partnera, navodno bivša operativca CIA te novinarom Jamiem Solomonom. Solomon je prije dva dana dobio otkaz u Wall Street Journalu zbog navodnih veza sa Azimom. Također, navodno, bio je umješan i u pokušaj sklapanja sporazuma kojim bi Ujedinjeni Arapski Emirati došli u posjed aviona sposobnog za izvođenje špijunskih operacija u Iranu. Solomon se navodi kao posrednik koji je trebao organizirati sastanak u Washingtonu u aprilu 2015. s ambasadorom Emirata u SAD-u. Poput SAD-a, i mi smo svoju nezavisnost izborili od Britanaca. Ambasador Yusuf Otaiba važi za jednog od najutjecajnijih u Washingtonu, a riječ je o čovjeku koji je predvodio kampanju za popravljanje imidža Emirata u SAD-u, na koju su potrošene milijarde dolara. Od ambasade Emirata tražili smo potvrdu informacije da se ambasador Otaiba 16. aprila 2015. sastao sa novinarom Solomonom. Za sad nismo dobili nikakav odgovor. Ne zna se je li bilo kontakta između ambasade Ujedinjenih Arapskih Emirata i trgovca oružjem koji je pod istragom FBI-a. Što je još važnije, postavlja se pitanje je li prekršen američki zakon o odnosima između američkih građana i stranih država.